očekuju trebudze bar ceplo za totu čas sroka za so ozluhšima, slunečnima periodami i dnjovim rozvojom pohmare ta po poladnju i koncom dnja budze uslovija za kratko dižđa bo abo lokalni zapori s so shirmenjom. Ranša temperatura bude od 15 po 18, a najviša dnjova od 28 po 30 stupnji. Na njezelju bude kuz njiša i prijemnjiša temperatura za so ospremljivu pohmare noscu i slunečnima periodami. U ceku dnjaše, barže i pohmari, ta po poladnju s času načas možljivi dižđ, abo lokalni zapori o so shirmenjom budze dut slabi vitor. Njova temperatura bude od 23 po 28 stupnji. Na počatku idućeg tižnja budze njestabilnije i šahvilja zos išće kuz njišu temperaturu i kraćima slunečnijima intervalami. Budze uslovija za rozvoj pohmarenosti i kratkotirvaci dižć, abo lokalni zapori zos hirmenjom.